19. marta 2024. godine medijska sekcija naše škole posjetila radio televiziju Doboj. Do radio televizije Doboj odvela nas je roditelj naše škole i novinarka Nina Petrović. Tamo nas je dočekalo ljubazno osoba. Objasnili su nam koje su to poslovi, obaveze i odgovornosti urednika i kamera. Pokazali su nam kako izgleda studio za snimanje i šta se sve u njemu nalazi, a imali smo priliku i da naučimo nešto više o montiranju video snimaka kao i objavljivanju vijesti na internetu. Ipak, najviše nam se dopalo to što smo dobili priliku da se nađemo u ulozi voditelja nekog programa. Zatim smo otišli do studija za radio, gdje nam je naša Nina objasnila kako izgleda rad na radio. I tu nam je također bilo lijepo i zanimljivo, čak smo imali priliku da kažemo nešto na mikrofon. Zahvaljujemo se Radio Televiziji Doboj na lijepom i ugodnom gostoprimstvu, kao i korisnim informacijama koje su nam prenijeli te proširili naša znanja o medijima. Poštovani slušalci, zapratite naš YouTube kanal Priče iz škole Dositej Obradović. Hvala.